Znači, vi ste išli po kućama i govorili nikad više sa SDSS-om. Ovdje se stvorila nova koalicija. Nemam ništa protiv, ali ste nevjerodostojni bili voči izbora i sad ovdje isto tako pokušavate zamagliti tu istu koaliciju. Znači, vi jednostavno morate biti iskreni. Ako idete sa SDSS-om, onda lijepo kažete mi idemo sa SDSS-om. Ako ne idete, onda vas oni neće sasvim sigurno podržavati, poznavajući SDSS, nikoga ne podržavaju, s kim nemaju dogovor potpisan. A da nismo znali za koaliciju HDZ-a i SDSS-a, i u onome sazivu, nego tek nakon godine i pol, kad je pukla ljubav, tek onda nam je gospodin Vukobratović ovdje kopirao taj famozni sporazum HDZ-a i SDSS-a. I onda se govorilo da ne postoji nikakva koalicija, nego samo podrška. A vidjeli smo što je pisalo ondje. Ovdje se osvrćem na vaše uporno insistiranje da vi ne znate tko je ovdje oporba. Ali mi znamo, javno zna tko tvori većinu u općinskom vijeću, a to je važnije. U statutu, odnosno u poslovniku općinskog vijeća, imate članak 22. Jedan se potpredsjednik bira na prijedlog vijećničke većine. A vi ste se uzeli za pravo da vi u ime vijećničke većine, da vi predlažete oba dva. I za oporbu, i za većinu. Ovdje stoji zarez, a drugi na prijedlog vijećničke manjine. A to vas ne brine. Vama je bitno da vi ostvarite svoj cilj. Da obmanete svoje birače, da kažete mi nismo u koaliciji. Pa čak i da idete suprotno poslovniku općinskog vijeća. Izvolite, možete ići dalje, ali sasvim sigurno nećete dokle vi hoćete.